organizaciji Ureda zastupnice u Europskom parlamentu Ivane Maletić 7. prosinca u Rijeci održana je posljednja u ciklusu konferencija o EU fondovima nakon 2020. na kojoj smo razgovarali o prijedlogu novog višegodišnjeg proračuna Europske komisije i Europskog parlamenta te izazovima u pripremi i provedbi EU projekata uz predstavljanje knjige Moj EU projekt, čiji je nakladnik Team for PIN, uz sponzorstvo Hrvatske zajednice županija i udruge gradova te medijsko pokroviteljstvo Jutarnjeg lista. Moje očekivanja su najviše da pomognem svim svojim poznatima s kojima sam nekad surađivala, radila ili smo prijatelji koji imaju neke već određene projekte. Budući da planiramo zajednički projekt na temelju moje knjige Velike avanture Malog Orehovića, eventualno ponuditi Europi ako prepozna projekt Zavičajne kuće Malog Orehovića, mislim da bi mogla dobiti neke informacije koje bi me usmjerile. Sudionici su kao prepreke najčešće isticali različite upute i tumačenja nadležnih tijela, predugo trajanje procedure ocjene i odobravanje projekata, kašnjenja u isplatama i odobravanju izvješća, premalo prilika za start-upove, problem osiguravanja sufinanciranja posebno za projekte lokalnih jedinica koje su prezadužene i slično. Panelisti su istaknuli kako je važno jačati provedbene kapacitete, a u slučaju pogrešnih uputa preuzimati rizik povrata sredstava na razini države. Samo tako možemo graditi povjerenje s krajnjim korisnicima i dati im potrebnu podršku i pomoć. Također, napomenuli su kako bi korištenje EU fondova bilo znatno učinkovitije kada bismo u definiranje prioriteta i kriterija financiranja u idućem razdoblju uključili mlade znanstvenike, neprofitne organizacije, poduzetnike, poljoprivrednike, jedinice lokalne i regionalne samouprave i ostale potencijalne korisnike. Konferencija je ispunila definitivno moje očekivanja, došla sam ovdje po informacije koje su bile vrlo konkretne i sažete i naravno upotrebljive u praksi. Imao sam neke pitanja i nejasnoće i isplatio mi se definitivno dolazak ovdje jer ne samo da su me saslušali nego su mi dali rješenja. Stvarno su se potrudili i dali konkretne odgovore. Mislim da su europski fondovi jako velika prilika za Hrvatsku. Smatram da postoji puno nejasnoća i gospođa Maletić je apsolutno se afirmirala kao stručnjak u tom području i mislim da su ovakve konferencije više nego poželjne, da se približi znanje i kako bi bolje mogli iskoristiti EU fondove za razvoj Hrvatske i naših društva. Zahvaljujemo svima na sudjelovanju na konferencijama i velikom interesu za novi EU proračun. Veselimo se budućim susretima.